primijetili u spisima? Možete u kameru samo? Ma sve smo mi primijetili u spisima. Sve, apsolutno sve. Ali kako vladi tvrde da ih uopće vi niste zatražili dokumentaciju za 2016. Ko kaže da nismo dokumentacija kod nas? Ne, gospođi Sauka, oprostite, evo, ideja. Onda ispitivanja ranije, zašto tek nakon što su drugi morali otkriti taj, odnosno objaviti? Nitko nije otkriti, ništa. Gospodine Cvitan, u kojem statusu je Sandra Zetko, koja je bila svjedoknija zapravo u prvoj istrazi protiv Tomislava Sauke? Je li ona osumnjičena ili... Mogu vam ja govoriti u kojoj se fazi, izvidi su tijeli. Izvidi su tajni, ja vam ne mogu govoriti koji će status neko steći ili koji će status zadržati. Iskaz je USKOK-u dao danas sadašnji predstavnik ureda kabineta gospodina Plenkovića, ali bivši. Jučer su ispitani neki bivši savjetnici Tihomira Oreškovića. Mene zanima, hoćete li na razgovor pozvati Andreja Plenkovića i Tihomira Oreškovića? Hoćemo svakoga onoga koje je potreba da dođe na razgovor, to će procijeniti.